U Infosys programu postoji mogućnost automatskog prepisa šifarnika i nekih parametarskih tabela iz prošle poslovne godine. U programu za novu poslovnu godinu se bira opcija na grani održavanje, početno stanje, prepis šifarnika. Za svaki programski segment postoje tabele koje se tipično prepisuju. Ukoliko to želimo, uključit ćemo odgovarajući indikator. Također, neke tabele posjeduju jedinstveni ključni podatak, to su na primjer kontni plan, šifarnik kupaca, dobavljača, šifarnik artikala. Za takve tabele je moguće raditi usklađivanje na nivou svakog reda, a za ostale tabele koje nemaju ključni podatak se usklađivanje može raditi isključivo u celosti. Ako se nalazimo u poslovnom sistemu preduzeća, pojavljuju se dodatni upiti koji nam omogućavaju da označimo tabele po segmentima, znači odvojeno za finansijsko, materijalno, PDV evidenciju, proizvodnju, osnovna sredstva ili blagajnu. Postoji mogućnost da se uradi forsiranje analize tabela, odnosno da se prethodno ispita da li postoje razlike u tabelama u odnosu na prošlu poslovnu godinu. Ja ću to uključiti i zadati OK. Nakon toga program radi analizu. Rezultat te analize će biti prikazan na određeni način u tabeli. Dobija se informacija da je analiza urađena i na vrhu ovog spiska nalaze se tabele koje se razlikuju. Na primjer, šifarnik kupaca dobavljača u mom slučaju kaže da postoji jedan red koji treba prepisati jer je otvoren u staroj godini, a ne postoji u novoj godini. Također postoji jedna razlika između šifarnika za novu godinu i šifarnika u prošloj godini. Klikom na taster razlike može se prikazati koje su to razlike. Evo znači ključni podatak, odnosno komitent sa šifrom 007 postoji u prošloj godini, a nedostaje u novoj godini. Komitent sa šifrom 008 ima razlika. Dupli klik na memo polje će pokazati koje su to razlike, razlika je u tekućem računu, on je iz nekog razloga razlikuje u staroj godini u odnosu na novu godinu. Također, razlike su ovdje evidentirane i za kontni plan i za šifarnik artikala. Izborom tastera prepis dobija se dijalog kojim pokrećemo prepis, odnosno usklađivanje sa prošlom poslovnom godinom. Postoje 3 varijante prepisa. Jedna varijanta je bez brisanja ili usklađivanja podataka. U toj varijanti se regulišu tabele koje imaju jedinstveni ključni podatak na način da se postojeći podaci u izabranim tabelama dopunjuju sa novootvorenim redovima iz prethodne poslovne godine. Postoji varijanta sa brisanjem postojećih podataka. Nju možete pustiti samo ako u međuvremenu niste ništa menjali u programu za novu poslovnu godinu, jer na ovaj način će se postojeći podaci u izabranim tabelama obrisati, a zatim prepisati svi podaci iz prethodne poslovne godine. I postoji varijanta za usklađivanje postojećih podataka. Znači, za svaki red u izabranim tabelama se podaci u tekućoj godini usklađuju sa podacima iz odgovarajućeg reda prethodne poslovne godine, a novotvoreni redovi iz prethodne poslovne godine se prepisuju. Inače, u nekim šifarnicima, u nekim tabelama koje imaju ključni podatak, postoje informacije o sistemskom datumu i vremenu posljednje promjene koja se dogodila. Ukoliko postoje ova polja, program će ispitati da li se posljednja izmjena u nekom redu dogodila u prethodnoj poslovnoj godini ili u novoj poslovnoj godini. Ako se posljednja izmjena dogodila u prethodnoj poslovnoj godini, onda će se taj red uskladiti sa prethodnom poslovnom godinom, a ako je posljednja izmjena bila u novoj poslovnoj godini, onda se neće ništa desiti. Ja ću reći OK. Nakon toga će se prepis, odnosno usklađivanje, uraditi.
rezultat toga je da će tabele biti usklađene sa starom poslovnom godinom.